Pozdrav, dobrodošli na naš novi video. Evo, danas ćemo pokazati kako skratiti ovu vrstu narukvice. Imali smo dosta zahtjeva od naših kupaca da pošaljemo video kako se skrati. Znači, vrlo je jednostavno. Svako može kući skratiti. Sve što je vam je potrebno je ovaj mali šrafciger ili neka mala alatka koja može da uđe u ovu rupicu ovdje. Evo. I gurate u pravcu ove strelice. Evo sad ćete vidjeti. Znači ovdje stavite i samo gurnite. Slobodno malo jače. Izvadite ovaj nastavak. Idete još jedan. Znači isto sve. Rupicu i slobodno jači. Znači sad smo skrapili jedan ovaj link. A sad ćemo da spojimo opet narukvicu. Ako spojite, ubacite ovaj metalni dio. I zakucate čekićem. Znači, vrlo jednostavno. Evo, možemo još jednom ponoviti. Znači, samo malo jači izvučete. Još jednom. I skratili smo jedan. I ako vama treba više, samo nastavite ovako dalje. Znači, vrlo jednostavno, svako može. Eto, hvala vam za gledanje.